jer svijet još ne vidje zle prikaze poput mene. Jako voljela sam ja svima stvarat probleme, al zaštitnici mrski su me svladali. Medaljon ko moj zatvor ključem su zatvorili, stoga našla sam prizmu i obećala moći. Ja napravit ću bilo što, do slobode ću doći. Ona naivna bježe, a ja sam jačala. Pokazalo se brzo veće od dva zla. Sad zadatak nov, imam novu misiju, da u svakome probudim narav jazlu. Pomoći im zlo pronaći u srcima, jer zlobna bit, zlom se kiti, to sreća je. U zločestoću nek dan nam započne, jer zloća ko lijepa odora je. U zloću ti možeš biti svoj, jer kada si zločest cijeli će svijet postati tvoj. Već se osjećam zločestije. Aha, tek sam počela. Koji je plan, vaša zločestoćo? Imam čitav meni isplaniran. Prvo je jelo osveta protiv onih koji su me zatvorili i one princezice koja mi neprestano staje na put. Osvojit ćemo njezin dvorac i kraljevstvo, a zatim za glavno jelo ćemo raširiti panđe preko čitavog carstva zbilje. Gospodarice mojih snova. Gospodarica sam tvojih noćnih mora. U zločestoću nek dan nam započne, jer zloća ko lijepa odora je. U zloću ti možeš biti svoj, jer kada si zločest cijeli će svijet postati tvoj. U zloću, u zloću. Pozdrav svima. Pogodite tko je izašao iz medaljona?